Nakon višesatnih burnih prosvjeda ispred kantonalne vlade, prosvjednici su se uputili do hotela Emporium, jer su mislili da se u njemu nalazi premijer Lipovača. Hotel su demolirali, ali tamo ih premijer nije dočekao. Specijalna policija je tada reagirala, sukobili su se policajci i prosvjednici, a naša kamera je zabilježila brojne povrijeđene, prvenstveno policajce, koji su bili izloženi gnjevu prosvjednika, među kojima je bilo najviše mladih ljudi. Nekoliko fotoaparata i kamera je uništeno, a kolege iz lokalne televizije i jednog od portala su pretučeni. Mene samo čudi kao državljanina ove države, zašto naša policija, obična policija, ovi obični policajci su čuvali zgradu vlade, a specijalna policija čuva imovinu Hamdije Lipovače.